Lav koji nije htio biti kralj. Biba, hajde! Gotova je! Jej! Jej! Imamo ljuljačku! Bravo, Bobby, bravo! Ma što je jedna ljuljačka? Baš ništa. Ja sam napravio robota i čitav laboratorij. Nestao je kralj! Njegovo veličanstvo! Pa nigdje ga nema! Hej, polako, čemu tolika žurba? I čekajte, kakvo veličanstvo tražite? Njegovo kraljevsko veličanstvo, našeg cijenjenog kralja. Jeste li ga vidjeli igdje? Kralja? Nismo vidjeli kralja. A kako izgleda? Nestao je! Nestao je kralj! Nestao je kralj! Pa Biba, ajmo mi pronaći kralja. Što kažeš? Jej! Samo da me ne pronađu. Samo da me ne pronađu. Zdravo! Hej, zdravo! Hej, prijatelju Lave. Što radiš ovdje i kako si? Malo tiše, prijatelju. Skrivam se, zar ne vidiš? Skrivaš se? Ma od koga? Od drugih životinja. Od drugih životinja? A zašto? Čuće nas. Ma, bez brige, prijatelju. Sve su životinje otišle na drugi kraj šume. Traže nekakvog kralja. Na drugi kraj, kažeš? Ali što ako me opet pronađu? Aha, ti si dakle kralj. Pa da, kralj životinja, sad mi je tek sinulo. Ja nisam kralj. Ne želim to biti. Ne želiš? A zašto? Joj. Lavlji život težak je i gadan, a kraljevskog posla sam jadan. Krunu na glavi ne želim ja, radije bih po pjesmama da me se zna. Želim na livadi njušiti cvijeće, ne mogu više voditi šumsko vijeće. Noću pak želim čitati u svijeće, za mene nema veće sreće. Pa što je to bilo? Moja poezija. Ja sam Leo i ne želim biti kralj, nego samo želim biti pjesnik. Dragi Lave, ja sam Bobby, a ovo je Biba. Lav pjesnik? Wow! Za takve još nisam čula. Stvarno? Zato što sam ja prvi i jedini, barem za sada. Zato i nema lava koji me može shvatiti. Ja ne shvaćam zašto neko ne želi biti kralj. Bobby, pa ne žele svi biti kraljevi. Pa, meni uopće ne bi smetalo biti kralj. O ne, odoh ja odavde. Ja sam Leona. Leonarda, Leokardija Lavovska. Crni pojas, 10. dan. Ali možete me zvati samo Leona. Zdravo, braco. Brzi Bobby, ali možete me zvati i Brzi Bobby. Oho, i ti znaš karate, jeli? Da. I Biba ima crni pojas, da ne bi mislila da ga samo ti imaš. Dobro si joj rekao, stari. Biba, drago mi je da sam te upoznala. Hoćemo li pokazati dečkima što mi cure znamo? Može? Ti znaš karate? Ne,
Ne, a ti? Ne. I zato me Leona uvijek zafrkava. Evo ga! Evo kralja! Evo kralja! Evo ga! Biba! Jupi! Bobi! Jupi, dupi! Što da radim? Pomozite! Ja stvarno ne želim biti kralj. Želim pisati. Želim čitati. Uživati u tišini. O, kralju najdraži, pa gdje ste bili? Svuda smo vas tražili, svi vas jako trebamo. Zašto? Zašto me toliko trebate? O, pa da kraljujete, vaše veličanstvo. Ali ja ne želim kraljevati. Nemam vremena za to. Pa to je nemoguće. Vi ste kralj životinja. Vi morate donositi važne odluke za nas. Drage životinje, I, dragi stanovnici začarane šume, imamo ideju s kojom ćete svi biti zadovoljni. da, tako je. Imamo ideju. Ili da budem precizni, prijedlog. Naš je prijedlog da imate kraljicu, a ne kralja. Kraljicu Leonu. Ja? Kraljica? Bi li si htjela primiti tog ozbiljnog i vrlo važnog posla, Leona? Pa, da. Zašto ne? Ali samo ako budem imala dovoljno vremena za svakodnevni trening. O, svakako, kraljice. Imat ćete sve moguće vrijeme za treninge. Dobro, prihvaćam. Ionako u ovoj šumi nema drugog posla. Braco, slobodan si. Živjela kraljica Leona! Nema nikog sretnijeg od mene. Odmah mi se srce prene. Hvala vam puno, Biba i Bobi. Zbog vas sad mogu živjeti za svoj hobi.